Hrvatska reprezentacija od 20:45 na Maksimiru dočekuje Dansku u susretu petog, pretposljednjeg kola Lige nacija. Hrvatska se bori za prvo mjesto u skupini i odlazak na Final Four turnira u lipnju, a najveći konkurent upravo je Danska, koja trenutno ima 2 boda više. U zadnjem kolu će Hrvatska gostovati u Austriji, a Danska dočekati Francusku. Livaković, Juranović, Šutalo, Gvardiol, Sosa, Modrić, Brozović, Kovačić, Pašalić, Kramarić, Perišić. Rezerve, Ivušić, Kalinića, Stanišić, Barišić, Lovren, Vida, Majer, Vlašić, Livaja, Budimir, Oršić, Petković. To je sastav Hrvatske, prema navodima Sportskih novosti. Na pozicijama koje su bile pod upitnikom Livaković je dobio prednost nad Ivušićem, Šutalo nad Lovrenom i Vidom, a u napadu će uz Perišića igrati Kramarić i Pašalić. Konačni rezultati popisa, 3,87 milijuna stanovnika, jako pao broj katolika. Državni zavod za statistiku objavio je konačne rezultate popisa stanovništva, kućanstava i stanova u Republici Hrvatskoj 2021. godine o ukupnom stanovništvu prema spolu i starosti te etnokulturalnim obilježjima stanovništva. Prema popisu 2021. Republika Hrvatska ima 3,871,833 stanovnika, od čega 1.865.129 muškaraca, 48,17 i 2.006.704 žene, 51,83. Mislim kako je broj katolika pao jer sve više i više djece imaju pristup internetu, a kako znamo većina današnje populacije su Gen Z ili još kasnija generacija od Gen Z. Da se razumijemo, ne mislim kako internet preobrazuje djecu na ateizam ili neku drugu vjeru, ali znam da kada sam ja prolazio kroz fazu ateista u 7. ili 8. osnovne glavni je uzrok bio internet. Bayern trese ogromna kriza. 3 dana nakon velikog slavlja protiv Barcelone stigao je minimalan poraz na gostovanju kod Augsburga i od onda se strasti u Bavarskoj ne smiruju. Bio je to 4. kiks Bayerna u nizu i trenutno je tek 4. momčad Bundeslige. Nakon remija protiv Borussia Mönchengladbach, Union Berlina i Stuttgarta, stigao je i prvi poraz Bavaraca u novoj sezoni. Njemački mediji navode kako je u svlačionici Nagelsmann ribao igrače i tražio od njih objašnjenje za ovako lošu utakmicu, ali na presici je dao do znanja kako je svjestan da najveću odgovornost nosi upravo on. O svemu razmišljam. O sebi. O situaciji. O svemu, rekao je trener Bayera na kraju obraćanja medijima. Nedugo nakon toga Sport 1 je objavio da je Nagelsmann i dalje uvjeren kako su igrači najviše krivi za trenutno stanje. Najviše im zamjera velik broj promašenih prilika, ali i to što akcije u protivničkoj trećini ne odigravaju onako kako je on rekao da bi trebali. S druge strane, već se neko vrijeme u njemačkim medijima piše da su igrači nezadovoljni zbog takvog stava trenera. Danas je Sport 1 objavio tekst u kojem je poimens prošao svakog igrača i opisao koliko je koji od njih frustriran ponašanjem trenera. 4 igrača su istaknuta kao oni koji predvode bunu protiv Nagelsmana, a to su Sadio Mane, Joshua Kimmich, Leon Goretzka i Ryan Gravenberch. Mane se izgubio nakon jakog starta. Nakon Barcelone je najavio da će se popraviti, ali već protiv Augsburga se ponovno vidjelo da Bayern ima razloga za brigu jer je odigrao najlošiju utakmicu od dolaska u klub. Navodno je tužan i bezvoljan, piše Sport 1. Gravenberch je bijesan jer je odigrao samo 218 minuta ove sezone, Goretzka jer ne dobiva dovoljno prilika, a svjetsko prvenstvo je sve bliže, dok Kimmichu smeta općenito stanje u klubu te mu se ne sviđaju neke trenerove ideje. U tekstu je spomenuti i hrvatski reprezentativac Josip Stanišić, za kojeg njemački kolege ističu da spada među van kojima Nagelsmann uvjerljivo najmanje smeta. Svjestan je da je rotacijska opcija i to je prihvatio. Nedavno je dobio nešto više prilika jer je dobro radio na treningu, piše njemački mediji. Ruske snage sigurnosti privele su skoro 1300 ljudi na prosvjedima protiv najnovije eskalacije predsjednika Vladimira Putina u njegovom ratu protiv Ukrajine, izvijestila je jučer skupina za ljudska prava OVD Info. Glasnogovornica skupine Marija Kuznecova za CNN je rekla da su neke od privedenih prosvjednika, u najmanje 4 policijske postaje u Moskvi, izravno regrutirali u rusku vojsku. Ne znam kako je ovo legalno. Zapravo, kada bolje razmislim, to je Putinova država, on što kaže da je legalno to je legalno.
Na ovome treba pod hitno stati na kraj, jer mi ovo daje vibe Sjeverne Koreje ili Trećeg Rajha. Zagrebački frizer postao pjevač, partner me podržava, a predrasude me ne dotiču. Božo Pavlić poznati je zagrebački frizer koji se bacio u glazbene vode pod umjetničkim imenom Božo Kralj. Nedavno je izbacio pjesmu Boli, a s nama je porazgovarao o tome kako je odlučio zamijeniti frizerski alat mikrofonom te progovorio i o privatnom životu i izgledu kojim često privlači pažnju. Glazbeni svijet je bio još jedan od mojih neostvarenih snova, koji sam sada, kada imam uspješan i uhodan primarni posao, odlučio ostvariti, kaže Božo i dodaje da je pjesma Boli bila ljubav na prvo slušanje. Ubrzo je palo i snimanje spota koje je, kako kaže, prošlo bez treme jer je i kao frizer imao iskustva sa setovima. Ostaviti ću video pjesme Boli u opisu. Čak i nije loša. Baca mi na neki miks Vojaža i Đale. Želim svu sreću Boži da uspije u onome što voli, a to je u njegovom slučaju glazba. Ova zagrebačka pizzarija dodatno naplaćuje uslugu rezanja pice. Ovo je izjava jedne čitateljice koja je bila u pizzeriji Tocaro na Vukomercu. Jučer sam sa svojim prijateljima bila u Tocareu, pizzeriji u Vukomercu, gdje imaju stvarno fine pice i jako se trude, no nakon što sam zamolila da nam razrežu pice, rekli su da je to usluga koja se dodatno plaća. Znači, usluga rezanja pice je 5 kuna, što možete vidjeti i na računu. Ovo je nonsens, zar nije logičnije podignuti cijenu pice kako se ljudi ne bi osjećali loše? Žena je skroz upravu što se tiče zadnje rečenice. Ovaj restoran ne zna za riječ marketing. Znate ono kada je neki paket tipa $10 na nekoj stranici, ali je shipping isto $10, a na nekoj drugoj stranici je taj isti proizvod $25, ali je shipping besplatan. Svi bi rađe uzeli paket od $25, jer ne moramo dodatno plaćati neki trošak za koji nećemo ništa dobiti. Ovo vam je isti kurac kao to. Sjeverna Koreja bijesna zbog objave SAD-a. Sjeverna Koreja kaže da nikada nije prodala oružje Rusiji i da to ne planira učiniti u budućnosti, nakon američkih izvješća da se Moskva obratila Pjongjangu kako bi obnovila zalihe. Američki dužnosnici objavili su ranije da bi Rusija mogla kupiti rakete i topničke granate od Sjeverne Koreje. Moskva je demantirala te izvještaje. U izjavi koju je prenio sjevernokorejski državni medij KCNA, neimenovani dužnosnik Sjevernokorejskog ministarstva obrane rekao je, nikad nismo izvozili oružje ili streljivo u Rusiju i ne planiramo ih izvoziti. Optužio je SAD i druge neprijateljske sile za širenje glasina kako bi ostvarili svoje niske političke i vojne ciljeve. Washingtonu je poručio da prestane s nepromišljenim primjedbama i da drži jezik za zubima. Kim je ljut, a njega isto kao ni Putina nije dobro razljutiti. Bilo kako bilo, smatram da Kim laže. Hrvatu koji je promijenio košarku Ela Lakersić će podići dres pod krov dvorane. Prva istinska NBA zvijezda u povijesti bio je George Mikan, unuk imigranta iz Hrvatske, koji je u 7 sezona igranja za ondašnje Minneapolis Lakers osvojio 5 naslova prvaka i postavio standarde za buduće legendarne centre poput Ilta Chamberlaina, Billa Russella, Karima Abdul-Jabbara ili Shoilea Oneala. Čak 66 godina nakon što je odigrao posljednju utakmicu i 17 godina nakon smrti, Lakersi će Mikanu iskazati najveću počast i umiroviti njegov dres brojem 99. Svečanost će se održati već početkom sezone, 30. listopada na utakmici protiv Minnesota. Odabir je prikladan jer je Mikan cijelu karijeru proveo u Lakersima dok su igrali u Minneapolisu, prije selidbe franšize u Los Angeles. Jako mi je drago zbog Mikana. Ako se ne varam, ovo je drugi Hrvat čiji je dres podignut. Prvi je naravno Dražen Petrović. Ako ne znate, to znači da nitko više u tom klubu neće moći nositi isti broj kao i on. Broj Srba u Vukovaru pao ispod 30%, izgubili pravo na ćirilicu. Po nacionalnoj strukturi u Hrvatskoj je porastao broj Hrvata i pao broj Srba, dok je smanjen broj vjernika, uključujući katolike i pravoslavce i porastao broj ateista, pokazuju podaci Državnog zavoda za statistiku, DZS, koji je objavio novi set podataka popisa stanovništva za 2021. Rezultati popisa 2021. pokazuju da udio Hrvata u nacionalnoj strukturi stanovništva iznosi 91,63, Srba 3,20, Bošnjaka 0,62, Roma 0,46,
Talijana 0,36 i Albanaca 0,36, dok je udio ostalih pripadnika nacionalnih manjina pojedinačno manji od 0,30. Ovo mi je iskreno jako glupo. Mislim kako svi imaju pravo učiti svoj jezik i pismo gdje god se nalazili.